Meduze prisutne su u svim svjetskim morima preko 500 milijuna godina. Kroz svo to vrijeme zasigurno su naučile kako lagodno živjeti. Ovi naizgled jednostavni, a opet jedinstveni životni oblici evolucijom su usavršili štednju energije kao jedan od neophodnih čimbenika preživljavanja. Štednju energije ozbiljno su shvatile kada je riječ o kretanju. Kretanje meduza veoma je učinkovito. Uzmimo na primjer svima poznatu meduzu ukatog klobuka, koju veoma lako raspoznajemo prema 4 koluta na zvonu, a pronalazimo ju u svim svjetskim morima izuzev ledenih zemljenih polova. Kroz vodu se kreće šireći svoje zvonoliko tijelo i stezanjem mišića stvara 2 vrtložna prstena. Zatim malo pauzira pa ih stegne još jednom. Prvi vrtlog nastaje stezanjem, a drugi jednostavnim opuštanjem tijela koje oslobađa uskladištenu energiju nastalu samim stezanjem. U međuvremenu, drugi vrtložni prsten vrti se sve brže, usisavajući vodu u zvono i gurajući ju prema središtu tijela, što meduzi daje još jedan besplatni zamah prema naprijed. Ovakvo kretanje sa uštedom energije, na kojemu meduzi mnoge životinje zavide, naziva se obnova pasivne energije, omogućujući joj zamah dugotrajniji za čak 30%. Tim manevrom uštedi 48% konzumirane hrane i kisika. Morske struje i valovi uvelike im pomažu pri putovanju po svjetskim morima. Što sve čini 500 milijuna godina evolucije.